Školsko zvono se oglasilo i najavilo početak 2023. i 2024. školske godine. Za prvačiće i novo razdoblje života u kojem će sticati nova znanja. Bez straha od novih obaveza, novog okruženja i svega što ih čeka, hrabro su danas krenuli put učionice. Ja sam sretna, nemam straha i volim da učim. Prelijepo i uzbuđena sam zato što krećem u školu. Što očekuješ od škole? Da će mi biti lijepo i da ću imati puno drugara. A ja očekujem da ću imati puno petica i puno drugara. Malo sam bio plako zbog drugara, to se ispisujem iz vrtića, ali malo mi je zabavno pošto ima puno djece i valjda ću naći neke drugove. Očekujem nove drugare, da dobro učim i da dobijem nove ocjene. U svakoj školi organizovana je svečanost i doček novih đaka. Sretan početak školovanja na svečanom prijemu osnovne škole Majdan prvačićima su poželjeli resorni ministar, direktor pedagoškog zavoda i direktor škole. Da učenicima zaželim puno uspjeha i da postižu najbolje rezultate, odnosno one rezultate sa kojima ćemo mi biti ponosni na njih. Mi smo izvršili određene pripreme kao obrazovni vlasti, ali škole za početak nove školske godine. Također kontinuirano ćemo raditi da uredimo propise u septembru, ali i tokom školske godine kontinuirano ćemo raditi da unaprijedimo proces obrazovanja. Svake godine bilježi se manji broj upisanih učenika, kažu u Pedagoškom zavodu Tuzlanskog kantona. Mi pratimo to razdoblje dakle do prvog devetog razreda, tu vidimo malo veće padove, da otprilike gubimo od 250-300 učenika, znači tijekom tih 9 godina. Naravno, to još uvijek nije drastično, mi smo imali neke padove ranijih godina puno veće, ove godine, ovih zadnjih 2-3 godine prilično se stabiliziralo stanje. Međutim, evo, nadamo se da ćemo kroz razne mjere koje smo poduzeli, ne samo dakle kao obrazovne institucije, nego prije svega mislim kao vlada Tuzlanskog kantona, ali dakle šira društvena zajednica, demografska populacija se jačati na prostoru Tuzlanskog kantona, time ćemo naše škole dakle imati veći broj učenika. U ovoj školskoj godini upisani 20 prvačića, imamo ukupno oko 255 učenika, jer znate kako prvi dani donose i promjenu mjesta boravka pojedinih učenika i njihovih roditelja, tako da eto, svim roditeljima i učenicima moje škole, naravno svi drugi, želim sretnu novu školsku godinu. Priredbi koja je organizovana njima u čast prisustvovali su i roditelji. Emocije su im, kako kažu, pomiješane, od sreće do suza radosnica. Divan je osjećaj, emocije radi svoje, jel? Tako da je onaj osjećaj prelijep, šta da vam kažem. Mi smo tu generacijski završili školu, ja, moja majka i evo ako Bog da, sa srećom i moje dijete. Tako da siguran sam da će Majdan škola to opravdati, znači naše očekivanja. Svako bi preporučao ovu školu zato što ovdje su učiteljice i učitelji najbolji. 34.000 učenika obrazovanje stiče u osnovnim školama Tuzlanskog kantona, 13.000 u srednjim. Prvi put u školske klupe danas je sjelo njih 3.600. Neka im je sretno.